Evo, kao što vam je poznato, bili ste prisutni na današnjem glavnom pretresu, odloženo isto zbog toga što je stupajući sudija usvojio moj predlog za odlaganje glavnog pretresa zbog pogoršanja epidemiološke situacije u Crnoj Gori i u Nikšiću povodom ovog novog talasa koronavirusa koji se velikom brzinom širi. Ja sam istakao taj predlog, ukazao na sve to i veliki broj okrivljenih, nas branilaca, novinara u sudnici, zatim veliki broj lica koja su tu prisutna, isto tako vjerovatno vam je poznato i da je veliki broj policajaca po sili zakona morao biti pripravan, tako da je sudija imao sasvim razumijevanja i prihvatio sve ono što sam istakao, odložio je glavni pretres za 4. septembar u 9 časova, do kada će vjerovatno se poboljšati ova situacija, tako da vjerujem da bi vjerovatno i sudija bez mog predloga donio takvu odluku, jer koliko se sjećam, juče je predsjednica Vrhovnog suda Crne Gore, gospođa Vesna Medenica, predsjednicima sudova uputila dopis zbog pogoršanja epidemiološke situacije, tako da imajući u vidu sve to, sudija je imao potpunosti razumijevanja za sve i donio je potpuno očekivan odluku kako se ne bi desila situacija da se stvori neki klaster ovdje u sudu i ovdje kod ovog velikog broja ljudi. Nadam se da će i oni imati razumijevanja. Ljudi su tu došli samo inicijativno da podrže i da isprate čitav ovaj događaj, ali virus ne bira, tako da ovim putem i odlaganjem se ništa neće izgubiti, samo se može dobiti, a to je da se smanji broj potencijalno zaraženih i vjerujem da neće doći ni do jednog novog slučaja zbog ovog današnjeg okupljanja.